Poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Dobro vam večer. Među najveće hrvatske tradicijske manifestacije spadaju i Đakovački vezovi, koji će ove godine biti održani po 56. puta. Program je danas i službeno predstavljen na najavnoj medijskoj konferenciji ovogodišnja zemlja partner Ukrajina. Kao organizacijski odbor, nekako smo se odlučili i zbog situacije koja je zadesila naše prijatelje u Ukrajini, opet im ukazati čast i pozvati da nam budu zemlja partneri na ovogodišnjim Đakovačkim vezovima. Učenici osnovne škole Josipa Matoša iz Vukovara i članovi udruge Golubica bili su domaćini igara bez granica, održanima u okviru projekta R2 jednako S2. Sudjelovali su i gosti iz Crne Gore te Bosne i Hercegovine. Vukovarski leptirići započeli su s provedbom novog projekta pod nazivom Support, usmjeren je na jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva za rad s djecom i mladima s teškoćama u razvoju i u kriznim situacijama. Iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske najavili odjel upravnih poslova u Vinkovcima radit će i u subotu 25. lipnja od 7 do 13 sati. O mogućem daljem radu subotom pravovremeno će obavijestiti javnost. Vlada je u očitovanju Hrvatskom saboru s današnje sjednice predložila da odbije prijedlog 32 oporbena zastupnika za pokretanje pitanja povjerenja ministru zdravstva Viliju Berošu. Kao što je uobičajeno, dajemo u roku očitovanje Hrvatskom saboru na ovu inicijativu i predlažemo saboru da odbije ovu inicijativu, kratko je rekao predsjednik vlade Andrej Plenković. Vlada u očitovanju odgovara na navode iz inicijative, a smatra ih neutemeljenima i neosnovanima, te ističe da nema osnove za izglasavanje nepovjerenja ministru zdravstva. Uoči sjednice vlade, ministrica turizma i sporta Nikolina Brnjac izjavila je da dosadašnjim dijelom turističke sezone možemo biti i itekako zadovoljni, pri čemu je Hrvatska trenutno na 94% noćenja iz 2019. Brnjac ističe da se turizam dobro oporavlja, a navela je i podatak da je i domaćih gosti u lipnju 4 do 5% više no u istom mjesecu pred krizne 2019. Najavila je i da se ministarstvo okreće dugoročnim strateškim ciljevima, to jest transformaciji na zeleno i digitalno. A okosnicu turizma kontinentalne Hrvatske uz gastronomiju, povijesne i kulturne vrijednosti čine i događanja posvećena tradiciji. Među najveće hrvatske tradicijske manifestacije spadaju i Đakovački vezovi, koji će ove godine biti održani po 56. puta. Program je danas i službeno predstavljen na najavnoj medijskoj konferenciji. Vez do veza zlatnim koncem nanizalo se već više od pola stoljeća postojanja Đakovačkih vezova, manifestacija koja svakoga ljeta okuplja na desetke tisuća sudionika i posjetitelja, zaljubljenika u tradiciju, folklor, povijest, prirodne ljepote, gastronomiju i glazbu. A tradicija će se nastaviti i ove godine, i to u punom sjaju u srcu Slavonije, ulicama Đakova. Ove godine u terminu od 17. lipnja do 3. srpnja, nakon što smo odradili uvodni vikend Đakovačkih vezova, priču vinskih cesta i Bonavite u Mandićevcu i u Trnavi. Od danas zapravo kreću i ona glavna događanja, glavna aktivnost što se tiču Đakovačkih vezova ovdje u samom gradu Đakova. Poznato je da su Đakovački vezovi manifestacija koja za svakoga ima ponuditi ponešto, ali ipak središnji dio manifestacije je ono što je posjetiteljima najprimamljivije, a ono kreće od petka i trajati će do nedjelje. Standardno, kako smo i navikli, u petak navečer 21 sat svečano otvorenje Đakovačkih vezova sa scenskom slikom Šokačka sanjarenja, u subotu navečer folklorni program u Strossmayerovom parku,
nedjelje ujutro svečana povorka svih sudionika, cijeli dan bogat folklorni program i zatvaranje vezova, završni dio u nedjelju na večer opet u Šosmerovom parku programom Slavonija zemlja plemenita. Manifestacija će i ove godine biti međunarodnog karaktera, te će na njoj sudjelovati 50-ak folklornih skupina iz cijelog svijeta s nekoliko tisuća izvođača. Svaka skupina imaće drugačiju nošnju, a svaka nošnja drugačiji vez. Ove godine zemlja partner biti će Ukrajina kao i 2018. godine, kada je priča sa zemljom partnerom i pokrenuta. Kao organizacijski odbor nekako smo se odlučili i zbog situacije koja je zadesila naše prijatelje u Ukrajini, opet im ukazati čast i pozvati da nam budu zemlja partneri na ovogodišnjim đakovačkim vezovima. Posjetitelji će i ove godine moći uživati u tradicijskim priredbama, plesu i brojnim drugim kulturnim, turističkim i zabavnim priredbama, a moći će kušati i slavonsku kuhinju. Također, ovogodišnji glazbeno-zabavni program, najavili su iz organizacijskog odbora, biti će raznovrstan i svatko će moći pronaći dio koncerta za sebe. Izvođači koji će nastupati od 24.6. pa do 3.7. su Slatki kolač Begini, Plava trava zaborava Bare i Majke, Albina Slavonija Band, Ivan Ivanković Band Prljavo kazalište, Zvona ravnica, Lucky Band Gentlemani, Klapa Kambi, Klapa Partenca, Giuliano i Diktatori, Slavonske Lole, Besman Band Petar Grašo, Royal i Djako. Organizacijski odbor mislio je i na ljubitelje umjetnosti. Tako će u sklopu ovogodišnjih vezova biti održane brojne predstave, a zaljubljenici u fotografiju moći će uživati u istima fotografkinje Sandre Butković. Četvrtak će biti rezerviran za programe predstavljanja Splitsko-dalmatinske županije. Imamo izbor najbolje nošenog narodnog ruha. On se odvija u tri kategorije, dakle izbor djevojke, snaše i momka bečara, koje prati prosudbena komisija i svi oni kandidati koji su se prijavili izađu van, predstavi se publiku, a stručna komisija, povjerenstvo izabere one koji to naše narodno ruho blago najbolje nose. Kako stvari stoje i ove godine u srcu Slavonije, okupit će se na tisuće sudionika koji će pjesmom, plesom i najraznolikim narodnim ruhom čuvati tradiciju svoga kraja kroz đakovačke vezove. Dugo su učenici osnovne škole Josipa Matoša iz Vukovara i članovi udruge Golubica čekali današnji dan. Naime, u okviru projekta R2 jednako S2 bili su domaćini igara bez granica, koje su uz polaznike ove škole okupili i goste iz Crne Gore te Bosne i Hercegovine. Igre bez granica za osobe s invaliditetom i djecu s teškoćama u razvoju iz Vukovara, Crnogorskog Nikšića te Zeničko-Dobojskog kantona nisu samo sportski doživljaj. Ovakvi događaji izrazito pozitivno utječu na ovu populaciju, daju im osjećaj jednake vrijednosti, šansu da pokažu da unatoč svojim tjelesnim i mentalnim teškoćama oni ipak mogu puno toga. Na ovaj način se socijaliziraju i uče se samostalnom životu. Jasmina ima 20 godina i pohađa osnovnu školu Josipa Matoša. Igre bez granica u Vukovaru s nestrpljenjem je iščekivala. To sad vi ovdje čekate, šta ćete raditi? Igrati se, bacati vortex i to sve. Što je to bacanje vortex? A to je vortex kad imaš avion koji bacaš. A ovim igrama radovali su se i gosti iz BiH. Iako su već jedne održane i to u Zenici, 25-godišnji Salih se dolasku u Vukovar silno veselio. Zašto si došao u Vukovar danas? Pa došao sam u Vukovar da... Sudjeluješ na igrama? Igrama bez granice. Šta ćeš raditi? Pa radit ću kugle bacati. U Vukovar su sudionici igara došli uz pratnju, uz podršku predsjednika udruga, svojih roditelja, a Savo je došao u pratnji svoje supruge. Ja sam oženjen već 4 godine. Kako si upoznao svoju supravu? Upoznali smo se, ona je znači, radila, prodavala kokice na Unikšiću na trgu. I tako je došlo. Ja sam mislio da me neće prihvatiti zato što sam imao jedno lice, ali eto,
Bog nas je spojio i tako to. Igre bez granica u Vukovaru održane su u okviru projekta R2 jednako S2. Osnovna škola Josipa Matoša, jedina samostalna škola za učenike s teškoćama u razvoju u Vukovarsko-srijemskoj županiji, partner je na ovom projektu uz udruženje za pomoć licima ometenim u psihofizičkom razvoju iz Nikšića iz Crne Gore te Centar za djecu s posebnim potrebama Zeničko-Dobojskog kantona iz BiH. Mi smo jedni imali igre slične u Zenici u okviru ovog istog projekta organizovali smo to upravo za djecu sa posebnim potrebama. Različite discipline se realizuju, znači od trčanja do trčanja u vrećama, nošenja baluna, ne znam, sve oni, znači da kažem, igre koje su prilagođene ovoj skupini djeci. Ali i odraslim osobama s invaliditetom i intelektualnim poteškoćama. U Vukovaru su se okupili svi uzrasti ove populacije i jedno im je zajedničko, neizmjerno uživaju u ovakvim druženjima, okupljanjima, vole biti među sebi sličnima, na ovaj način se osamostaljuju, osjećaju da su vrijedni. A i veselo ozračje u autobusima na putovanjima nešto je što im ostaje u sjećanju. Mislim da si bio u Zenici. Na još jednim sportskim igrama. Kako ti je bilo tamo? Dobro. Dobro je bilo? Jesi uživao? Da. Se raduješ sad ovom ovdje? Da. Nemjerljiv je taj osjećaj kad osvojite pehar, kad osvojite medalju. To se mnogima od njih desilo prvi put u životu. Svi su oduševljeni. Sami taj čin putovanja iz jedne države u drugu, zajedničko putovanje u autobusu, pjesma, igra. Tako da je atmosfera divna. Svi uživaju, svi pjevaju, igraju. Vidi se neizmjerna sreća na njihovim licima. Projekt je zapravo za osnaživanje roditelja prvenstveno, a onda i djece sa teškoćama u razvoju u smislu njihove socijalizacije, nekakve brige jedni za druge, komunikacije i svih drugih područja i vještina. A igre bez granica još su jednom pokazale da za ove osobe granice ne postoje, osim onih ograničenja koje im nameće država i šira zajednica. U njihovu inkluziju proteklih godina učinjeno je puno toga, no puno je tu još prostora za napredak, a oni sami iznova su dokazali da im za sreću tako malo treba. Vukovarski Leptirić i udruga koja okuplja roditelje djece s teškoćama u razvoju započeli su s provedbom još jednog projekta. Kroz projekt Support, koji će trajati do rujna iduće godine, jačat će se kapaciteti organizacija civilnog društva za rad s djecom i mladima s teškoćama u razvoju i u kriznim situacijama. Cijeli projekt, čija je vrijednost nešto viša od 450.000 kuna, predstavljen je na uvodnoj konferenciji, kao i nastavak rada sa asistivnom tehnologijom i njezinom primjenom. Odavno su vukovarski leptirići od populacije roditelja koji imaju djecu s teškoćama u razvoju prepoznati kao udruga u kojoj se pomiču granice. Marljivim radom i neumornim pisanjem projekata do sada su nabavili niz sofisticiranih uređaja, edukativnih materijala i pomagala, opremili svoje prostore, educirali zaposlene. Projekt Support još jedan je u nizu kojega provode. U sklopu ovoga projekta predviđena su sredstva koja će poticati izobrazbu djelatnika organizacija civilnog društva. Na taj način ćemo jačati kapacitete i pripremati osoblje zapravo za rad u izvanrednim situacijama, poput situacije u kojoj smo se pronašli kad nas je korona sve nespremne zapravo snašla. Kroz projekt Support uspostavit će se i mobilni tim stručnjaka za krizne situacije i podrška obiteljima djece i mladih u takvim situacijama. Projekt je vrijedan 458.000 kuna. U sklopu ovog projekta nabavljat će se i potrebna oprema za rad na daljinu sa korisnicima, ali i oprema koja će se moći posuđivati korisnicima koji su iz obitelji slabijeg imovinskog stanja, kako bi mogli u sklopu, zapravo u slučaju izvanrednog rada, i dalje ostajati u kontaktu sa svojim terapeutima. Uz vukovarske leptiriće u projektu sudjeluje i udruga Zlatni dani iz Štitara. Udruga je osnovana 2011. godine s ciljem poticanja razvoja djece rane i predškolske dobi.
Imamo prekrasnu novu zgradu, odgojitelje i kompletnu opremu da radimo sa djecom iz sela, ali i uključeno integriranu djecu s poteškoćama u razvoju u rad. Trenutno u Vukovarske Leptiriće na razne terapije dolazi 200-tinjak djece s teškoćama u razvoju. Kroz ove projektne aktivnosti u planu je osnažiti kapacitete odgojno-obrazovnih ustanova i povećati znanja stručnjaka na temu potpomognute komunikacije. Jedan od benefita projekta je taj što će se kroz njega omogućiti i brojni dijagnostički testovi koji će roditeljima omogućiti procjenu djece i postavljanje dijagnoze, i to na jednom mjestu. Ono zašto smo se za to odlučili je to što roditelji djece s teškoćama u startu imaju puno više troškova, jer svu tu dijagnostiku oni mogu dobiti zapravo u Zagrebu, najčešće se gravitira ondje, a ovdje na području Slavonije toga nema. Stručne procjene i mišljenja važna su za ostvarivanje prava roditelja i njihove djece. Imamo procjenu psihomotorike, procjenu intelektualnih sposobnosti, onda imamo procjenu, recimo, dijagnozu djece s poremećajem iz spektra autizma, što je sad izrazito potrebno na ovom području. Isto tako imamo brojne procjene jezičnih teškoća i govornih vještina. I Vukovarski Leptirići, kao i brojne druge udruge koje skrbe o djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom, svoj opstanak uglavnom mogu zahvaliti sredstvima iz fondova Europske unije. Kada jedan projekt završi, bez idućega većina ovih udruga ne bi opstala. Država je odavno na udruge prebacila pružanje dijela socijalnih usluga, no sustavno financiranje udruga izostaje. Gdje su u svemu gradovi i županije? Projekat bi trebao biti nešto što će održivost dati. Shvaćamo da je tu problem određen i grad Vukovar pruža podršku. Ja konkretno mogu govoriti sada za udrugu Vukovarske Leptiriće, koja je izuzetno kvalitetna udruga i koja sa upravnim odjelom za obrazovanje, sport i branitelje sudjeluje. Zajedno mi smo prijavili sada projekat pomoćnika u nastavi. Projekt Support s 85% iznosa sufinancira Europski socijalni fond, a preostalih 15% Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske sredstvima iz državnog proračuna. Projekt traje do rujna iduće godine. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske poslali su priopćenje za javnost u kojem obavještavaju građane o dodatnom radu odjela upravnih poslova u Vinkovcima. Kako navode, na temelju ukazane potrebe interesa građana, djelatnici službe upravnih poslova, državljanstva i statusnih pitanja građana, odjel upravnih poslova koji se nalazi na adresi Glagoljaška 27B u Vinkovcima, šalter sala, iznimno će raditi u subotu 25. lipnja od 7 do 13 sati, i to na poslovima prijave prebivališta i boravišta, osobnih iskaznica i putnih isprava. Nadalje, daljnja odluka o radu subotom donijet će se sukladno mogućnostima i potrebama posla, o čemu će građani biti pravovremeno obavješteni. Toliko za večeras. U nastavku još podsjetnik na vijesti koje su obilježile dan. Među najveće hrvatske tradicijske manifestacije spadaju i Đakovački vezovi, koji će ove godine biti održani po 56. puta. Program je danas i službeno predstavljen na najavnoj medijskoj konferenciji. Ovogodišnja zemlja partner, Ukrajina. Kao organizacijski odbor, nekako smo se odlučili i zbog situacije koja je zadesila naše prijatelje u Ukrajini, opet im ukazati čast i pozvati da nam budu zemlja partneri na ovogodišnjim Đakovačkim vezovima. Učenici osnovne škole Josipa Matoša iz Vukovara i članovi udruge Golubica bili su domaćini igara bez granica, održanima u okviru projekta R2 jednako S2. Sudjelovali su i gosti iz Crne Gore te Bosne i Hercegovine. Vukovarski Leptirići započeli su s provedbom novog projekta pod nazivom Support. Usmjeren je na jačanje kapaciteta organizacija civilnog društva za rad s djecom i mladima s teškoćama u razvoju i u kriznim situacijama. Iz Policijske uprave Vukovarsko-srijemske najavili odjel upravnih poslova u Vinkovcima radit će i u subotu 25. lipnja od 7 do 13 sati. O mogućem daljem radu subotom pravovremeno će obavijestiti javnost. I dnevnik je gotovo od ekipe informativnog programa. Do sutra, doviđenja.